Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Iza nas je relativno miran vikend, što su samo potvrdili na redovnoj konferenciji za medije Policijske uprave Brodsko-posavske. Evidentirano je 15 kaznenih djela, 8 prometnih nesreća u kojima je 6 osoba lakše ozlijeđeno, te 5 prekršaja. Daleko su zanimljiviji podaci nakon završene akcije u prometu koja se provodila od 6. do 16. studenog povodom Martinja. U tom razdoblju prometna policija na alkohol i droge kontrolirala 664 vozača, od kojih je 68 bilo pod utjecajem alkohola ili droga. Najveća izmjerena koncentracija alkohola bila je 3 promjela. U istom razdoblju evidentirano je čak 603 prekršaja. U najvećem broju slučajeva radilo se o nepropisnoj brzini. Najveća brzina u naselju izmjerena je 8. studenog, oko 16.30 sati u naselju Garčin, za teretni automobil pulskih registracija kojim je upravljao 57-godišnjak iz Vukovara, a iznosila je 103 km na sat. Najveća brzina izvan naselja izmjerena je 9. studenog od oko 21.30 na autocesti Bregana Lipovac za osobni automobil švicarskih registracija, kojim je upravljao 32-godišnji državljanin Njemačke, a iznosila je 201 km. Odlukom Svjetske zdravstvene organizacije iz 1952. godine, alkoholizam je bolest čije je liječenje dugotrajno i složeno, a uz pacijenta u njemu moraju sudjelovati članovi obitelji i cijele zajednice. Nerijetko su umjesto podrške i potpore oboljeli stigmatizirani, što otežava proces oporavka i otvara vrata recidivima. Povodom mjeseca borbe protiv ovisnosti, zajednica klubova liječenih alkoholičara Brodsko-posavske županije održala je dan otvorenih vrata. Kako bi u razgovoru građani s članovima kluba liječenih alkoholičara doznali o aktualnim mogućnostima liječenja ovisnika o alkoholu. Prvi korak je odluka da želim nešto učiniti, promijeniti na bolje sa svojim životom i onda treba se obratiti za pomoć, najprije doći u ambulantu za alkoholizam i druge ovisnosti u opću bolnicu dr. Josip Benčević, gdje ćemo napraviti osnovnu dijagnostiku i onda člana obitelji liječenog ovisnika zajedno sa članom obitelji uputiti na daljnji program liječenja. Od četvrtka će Slavonski Brod ponovno biti regionalni centar harmonikaške glazbe. Naime, po 6. puta održat će se Međunarodni festival harmonike Bela plemeniti Panti. Ove godine bez natjecateljskog dijela. Razloga je više, a glavni su financije. Malo koji orkestar može si priuštiti brojna gostovanja, budući da svaki većinom broji više od 30 glazbenika. Zato su se u Brodskom harmonikaškom orkestru ove godine odlučili za promjene te se prilagoditi vremenu. Tako će se po prvi puta održati umjetničko-znanstveni skup Glazba kao poticaj, na kojem će se raspravljati o glazbi, ali će sudionici i pokazati svoj rad. Primijetili smo da je orkestrima sve veći problem, da su im sve veći problem financije i da sve teže ljudi zaista neovisno o udaljenosti skupljaju sredstva da bi uopće došli na festival. Pa smo eto zaključili da bi bilo dobro možda natjecateljski dio održati svake 2 godine, a ne svake godine. Tako bi krenuli s tim od ove godine. A umjesto natjecateljskog dijela, ove godine imamo jednu lijepu i veliku novost. Iza nas je prvi vikend u kojem su sva 4 kluba iz Brodsko-posavske županije koji se natječu u 3. i 4. Hrvatskoj nogometnoj ligi Istok zabilježila pobjede. Tako su nogometaši Graničara iz Brodskog Varoša u posljednjoj domaćoj utakmici zadržali uspješan niz neporaženosti. Naime, oni su u susretu 14. kola 4. lige u Brodskom Vinogorju s 3-0 svladali posljednje plasirani Metalac iz Osijeka. Već u 5. minuti je za strijelca Švarića sve napravio mladi Josip Marić, koji je dobro prošao i onda nesebično uposlio prvog strijelca Graničara. Isti akteri pripremili su i drugi pogodak za domaće u 52. minuti, kada je ponovno Marić dodavač, a Švarić u svoju statistiku upisuje 9. gol sezone za 2-0. Sve su domaći riješili u 75. minuti, kada je Ćurković postavio konačnih 3-0 za 7. pobjedu Graničara i plasman na 6. mjesto na ljestvici. Pa dobro, danas je pobjeda bila imperativ u jednu ruku.
ostaje na kraju žal, možda bilo je 3-0, moglo biti puno više, ali opet moramo biti zadovoljni s pobjedom i nastaviti tako u proljeće. Sada ostaje možda žal, nismo se priključili gornjem dijelu, onako kako smo mislili, ali ovo je opet uz ova 3 boda u gostima sljedeće kolo, nadamo se da ćemo popraviti to. Do kraja dana očekuje nas pretežno sunčano vrijeme, vjetar većinom slab, najviša dnevna temperatura zraka uglavnom od 15 do 20 Celzijevih stupnjeva. Toliko u ovom pregledu vijesti, hvala vam za pozornost, želimo vam ugodan nastavak dana.